o standardima u našoj zemlji, prevenciji, povlačenju proizvoda te o aktivnostima Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine, za BHT1 uživo govori stručni savjetnik za komunikaciju i međunarodnu suradnju u agenciji Dalibor Vidačak. Gospodine Vidačak, dobrodošli u BHT1 uživo i hvala što govorite za našu emisiju. Dobar dan, dobrodošli u Agenciju za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine i srdačan pozdrav gledateljima BHT1. Prema podacima koje imate sa terena, možemo li govoriti da je hrana koju konzumiramo u Bosni i Hercegovini sigurna? Jedini relevantan pokazatelj na temelju kojeg možemo argumentirano govoriti o zdravstvenoj ispravnosti hrane jesu laboratorijske analize hrane, odnosno rezultati laboratorijskih analiza hrane. Prema podacima koje mi prikupljamo sa laboratorijama s područja cijele Bosne i Hercegovine, otprilike 95% analiziranih uzoraka, to je dakle višegodišnji prosjek, zadovoljava parametre zdravstvene ispravnosti i kvalitete hrane na koje su oni testirani. Naravno, kada je riječ o hrani, nema apsolutne sigurnosti, dakle, s obzirom da je hrana veoma osjetljiva materija, podložna nizu bioloških, kemijskih i fizičkih opasnosti, kako u samom procesu proizvodnje, tako i u preradi i distribuciji, dakle, ne možemo osigurati apsolutnu sigurnost, međutim, ono čemu mi težimo, kao i sve druge srodne institucije u zemljama Europske unije i širom svijeta, jeste minimiziranje rizika podrijetlom iz hrane, dakle smanjenje rizika po zdravlje potrošača uslijed zdravstvene neispravnosti hrane. U ovoj smo godini, a i u prethodno razdoblje, u više navrata imali situacije povlačenja određenih proizvoda sa polica, bilo da se radi o dječjoj hrani, o mliječnim proizvodima, smrznutom voću, povrću ili eventualno mesnim proizvodima, što je bio posljednji slučaj u vidu kobasica i hrenovki. Kako je uopće moguće da su takvi proizvodi dospjeli na police? Dopustite mi za početak objasniti kako funkcionira proces kontrole hrane prije njenog stavljanja na tržište. Dakle, subjekti u poslovanju s hranom, oni koji proizvode i stavljaju na tržište hranu, dužni su provoditi takozvani postupak samokontrole. Druga instanca kontrole hrane jeste kontrola hrane prilikom izvoza, dakle, kada se radi o hrani koja je predmet izvoza, prilikom izvoza, dakle, na granicama. To je granična kontrola. Pored toga postoje kontrole na unutarnjem tržištu, ali isto tako specijalizirani monitorinzi kakve provode Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine u suradnji sa mjerodavnim inspekcijskim tijelima entiteta i Brčkog distrikta. Međutim, i pored toga, u određenom broju slučajeva može doći do pojave zdravstveno neispravne hrane i najvažnije u tim slučajevima je da raspolažemo sustavom koji može u najkraćem mogućem roku takvu hranu povući ili opozvati s tržišta ukoliko je ona došla do krajnjeg potrošača, i to je uobičajena praksa u Agenciji za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine kao i u drugim institucijama koje su nama referentne. Mi možemo reći da smo u proteklom razdoblju, u proteklih mjesec i pol dana imali nekoliko takvih slučajeva, da smo o njima obavijestili naše inspekcijske službe, isto tako i potrošače uz podršku sredstava javnog priopćavanja, i da je takva hrana uklonjena sa tržišta. Dakle, kada je riječ o hrani, neminovnost je da može doći do određenog broja pojave zdravstveno neispravne hrane na tržištu, ali ponavljam, postoje mehanizmi da se takva hrana u najkraćem mogućem roku povuče s tržišta i da ne ugrožava zdravlje stanovništva. Kad već dođe do povlačenja proizvoda sa tržišta, čija je u stvari to odgovornost i na koji način funkcionira procedura u slučaju povlačenja, odnosno opoziva zdravstveno neispravne hrane sa tržišta? Primarna odgovornost po Zakonu o hrani za zdravstvenu ispravnost hrane je na subjektima u poslovanju s hranom, dakle na onima koji takvu hranu proizvode, prerađuju, obrađuju i stavljaju u konačnici na tržište. Uloga Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine i mjerodavnih inspekcijskih tijela je da putem službenih kontrola ili eventualno monitoringa provjeravaju da li se subjekti u poslovanju s hranom pridržavaju važećih propisa, dakle da li poštuju sve one procedure koje su im propisane i koje jamče da se na tržište stavlja zdravstveno ispravna hrana koja neće naštetiti zdravlju potrošača. Ja bih ovom prigodom rekao da kada je riječ o zdravstvenoj neispravnosti hrane, dakle ona može uzrokovati određene kratkoročne ili dugoročne efekte po zdravlje potrošača, ali sve procjenjujemo na pojedinačnim slučajevima, ovisno o tomu o kojem je kontaminantu riječ, da li je riječ o mikrobiološkoj ili eventualno kemijskoj kontaminaciji i o populaciji koja je bila izložena određenom kontaminantu.
prema dosadašnjim podacima koje imate, koje su u stvari najčešće bolesti koje su detektirane uporabom hrane ili bar koji su proizvodi najrizičniji? Na temelju podataka koje nam dostavljaju nadležne institucije javnog zdravstva u Bosni i Hercegovini koje prikupljaju takve podatke u okviru svoga svakodnevnog rada, najčešće oboljenje koje se prenosi putem hrane pojedinačno gledano u Bosni i Hercegovini jeste salmoneloza. Uzročnik salmoneloze je bakterija salmonela koja se može pronaći u hrani. Ima je bezbroj, rekao bih ne bezbroj, ali preko 2500 podtipova. Međutim, za hranu su nam relevantne primarno salmonela enteritidis i salmonela tifimurium. Ja bih rekao da ova vrsta oboljenja kod većine oboljelih uzrokuje simptome poput dijareje, povišene temperature, gastrointestinalnih problema i takve simptome redovito prepoznaju liječnici, dakle ti pacijenti podliježu dakle liječničkom tretmanu u pravilu. Uvijek preporučujemo pacijentima da se jave svom obiteljskom liječniku u slučaju sumnje na trovanje podrijetlom iz hrane i nakon toga će liječnik procijeniti šta je najbolje moguće poduzeti. Evo već ste spomenuli tko sve u stvari prvo kontrolira jeli tu hranu, međutim evo kod nas u Bosni i Hercegovini sva se testiranja obavljaju u laboratorijima koja su raspoređena na više lokacija. Možemo li govoriti da imamo stručan kadar koji radi u tim laboratorijama i jesu li one opremljene po posljednjim europskim standardima? Laboratorije u Bosni i Hercegovini djeluju u sastavu mjerodavnih institucija u oblasti veterinarstva, poljoprivrede, zdravstva. Naravno imamo i određen broj privatnih laboratorija koje rade analize hrane u Bosni i Hercegovini. Možemo reći da su ulaganja i u kadar i u opremu u laboratorije u Bosni i Hercegovini konstantna. Evo primjerice reći ću da je Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine kroz međunarodne projekte osigurala cirka 2.200.000 maraka u nabavku opreme, ali isto tako i u edukaciju laboratorijskog kadra. Ono što je trenutačno prioritet jeste proširenje broja akreditiranih metoda koje se primjenjuju u našim laboratorijama za kontrole hrane, primarno iz razloga što laboratorije koje primjenjuju akreditirane metode nemaju dakle problema s prepoznavanjem njihovih nalaza na međunarodnoj razini, ali isto tako naša obveza institucija i laboratorija u Bosni i Hercegovini sukladno preporukama Europske komisije jeste uvođenje većeg broja međulaboratorijskih ispitivanja kojima se potvrđuje validnost samih testiranja provedenih u našim laboratorijama i potvrđuje se da li laboratorije provode dobre laboratorijske prakse. Evo, kratko ste spomenuli brzo uzbunjivanje za hranu, dakle postoji evropski sustav brzog uzbunjivanja hrane, pretpostavljam da postoji to i u našoj zemlji, pa uopće na kakav način taj sustav funkcionira? Sustav brzog uzbunjivanja za hranu i hranu za životinje zapravo je jedan odličan mehanizam za situacije koje smo prethodno spomenuli u slučaju pojave zdravstveno neispravne hrane na tržištu. Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine je kontakt točka tog sustava za Bosnu i Hercegovinu i mi zaprimamo informaciju u slučaju kada se utvrdi da je određena zdravstveno neispravna hrana s tržišta Europske unije isporučena u našu zemlju i u slučajima kada je hrana podrijetlom iz Bosne i Hercegovine za koju se utvrdi da je zdravstveno neispravna isporučena na određeno tržište unutar zemalja Europske unije. To nam omogućava da u suradnji sa mjerodavnim inspekcijskim službama provedemo potrebne kontrole kod subjekata u poslovanju s hranom, da provedemo povlačenje i opoziv takve hrane s tržišta i evo sami ste spomenuli da obavijestimo naše potrošače da takvu hranu ne konzumiraju zbog zaštite njihovog zdravlja. U brojnim segmentima Bosna i Hercegovina zaostaje za zemljama u regiji pa i u zemljama u Europi. Međutim, evo kad govorimo o sigurnosti hrane, na koje mjesto je Bosna i Hercegovina? Možemo li je uopće usporediti sa zemljama u regiji i naravno sa zemljama Europske unije? Na temelju informacija koje mi razmjenjujemo s kolegama iz regije, ali isto tako s kolegama iz područja cijele Europske unije, jer mi smo između ostalog nego kontakt institucija Europske agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine, imamo zajedničke i sastanke i djelujemo u okviru znanstvenih mreža Europske agencije za sigurnost hrane i temeljem toga možemo reći da nije velika razlika
u sigurnosti hrane u našoj zemlji u odnosu na zemlje u našoj bližoj i široj regiji, ali isto tako možemo reći da svakodnevno, dakle, imamo informacije o svim aktualnim temama i izazovima s kojima se suočavaju zemlje Europske unije i da dijelimo slične izazove kada je riječ o sigurnosti hrane. Kada je riječ o samim propisima koji su temelj, dakle, sigurnosti hrane u svakoj zemlji, mi možemo odgovorno reći da smo, evo, učinili mnogo toga na usklađivanju naših propisa o hrani sa zakonodavstvom Europske unije. Na prijedlog Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine u proteklom razdoblju Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je više od 170 propisa o hrani koji su u parametrima zdravstvene ispravnosti usklađivani sa zakonodavstvom Europske unije i mi smo već sad u fazi da preuzimamo ažurirane uredbe i direktive Europske unije o sigurnosti hrane, dakle kada je riječ o informiranju potrošača o hrani, pesticidima, aditivima, kontaminantima, dakle kolege konstantno prate izmjene relevantnog zakonodavstva Europske unije i dakle mi ga usklađujemo kroz naše propise sa relevantnim EU zakonodavstvom. Naravno, najmjerodavniju ocjenu samog stupnja usklađenosti našeg zakonodavstva iz područja sigurnosti hrane kao i svih drugih područja koja su predmet pregovora sa Europskom unijom imat ćemo onog momenta kad uradimo takozvani screening zakonodavstva, a on nam slijedi odmah nakon otvaranja pristupnih pregovora sa Europskom unijom. Kad govorimo o hrani, stvari možemo govoriti o hrani iz više različitih aspekata. Evo, već sljedećeg tjedna, preciznije 16. listopada, bit će obilježen Svjetski dan hrane. S obzirom na rusko-ukrajinski rat i s obzirom na inflaciju koja je zahvatila cijeli svijet, ne možemo a ne govoriti o hrani sa aspekta gospodarstva. Koliko je, s obzirom na sve to, koliko je to utjecalo na Bosnu i Hercegovinu, odnosno na dostupnost hrane u Bosni i Hercegovini? Pa kada je riječ o samoj opskrbi hranom, Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine nije nadležna za osiguravanje opskrbe hranom, nego za aspekt sigurnosti hrane. Međutim, možemo reći da prema podacima institucija Bosne i Hercegovine koje se bave tim statističkim podacima, da se nismo susretali sa deficitom po pitanju količina i vrsta određene hrane koju konzumiraju naši potrošači. Da, dobro ste primijetili, dakle, hrana, pored svog zdravstvenog aspekta, ima važan ekonomski aspekt. Ja ću samo to ilustrirati činjenicom da u prvih 6 mjeseci ove godine vrijednost uvoza hrane i poljoprivrednih proizvoda na tržištu Bosne i Hercegovine iznosi oko 2 milijarde maraka. Isto tako, vrijednost izvezene hrane s našeg tržišta u prvih 6 mjeseci iznosi cirka 470 milijuna maraka, tako da ti podaci dovoljno sami po sebi govore. I spomenuli ste i odlično primijetili i taj geopolitički aspekt hrane. Evo, možemo to ilustrirati činjenicom da odmah po otvaranju rusko-ukrajinskog sukoba da je Rusija po uvođenju EU sankcija njihovoj zemlji odmah kao prvi korak poduzela zabranu uvoza voća i povrća iz zemalja Europske unije, što je bio prvi ekonomski odgovor na te sankcije iz vrlo jednostavnog razloga, jer otprilike četvrtina voća i povrća koja se tada proizvodila u Europskoj uniji se izvozila na tržište Rusije i možete zamisliti o kojim financijskim posljedicama se u tom slučaju radi. Dakle, pored ovih aspekata, hrana ima i nemjerljiv utjecaj na sam proces klimatskih promjena, tako da o hrani bismo mogli dugo govoriti, ali evo, ja ću završiti s tim da ovom prigodom čestitam svim našim gledateljima 16. listopada, Svjetski dan hrane. A jedna od posljedica svakako može se reći i da je glad, a svjesni smo da na cijelom svijetu ima jako puno gladnih ljudi. Pa evo, s obzirom na sve to, brojne zemlje, pa čak neke zemlje i u okruženju, već imaju ili već razvijaju svijest o doniranju hrane. Primjer mogu biti brojni trgovački centri. Sad, kakva je u stvari praksa u našoj zemlji, u Bosni i Hercegovini? Je li razvijena svijest po tom pitanju, a posebice sa naglaskom na rok trajanja proizvoda? Dakle, upravo su rokovi trajanja hrane jedan važan aspekt maksimalne iskoristivosti hrane, rekao bih. U našim propisima koje smo preuzeli iz zakonodavstva Europske unije postoje 2 načina označavanja rokova trajanja hrane. Prvi način označavanja, upotrebljivo do, to možete pročitati na deklaracijama hrane, odnosi se na mikrobiološki osjetljivu hranu. Dakle, pojednostavljeno rečeno, na lako kvarljive namirnice poput
mesa, mlijeka, mliječnih proizvoda, proizvoda od jaja i sličnih proizvoda, dakle, koji se nipošto ne smiju konzumirati nakon isteka roka trajanja. Drugi način označavanja podrazumijeva oznaku najbolje upotrijebiti do, i ta oznaka se više odnosi na kvalitetu nego na zdravstvenu ispravnost hrane, i određene namirnice poput soli, tjestenine i tako dalje mogu se konzumirati ukoliko potrošači u svojim kućanstvima raspolažu određenim zalihama takve hrane i nakon isteka roka trajanja bez bojazni po njihovo zdravlje. Naravno, takva hrana nakon isteka te oznake roka trajanja može potencijalno izgubiti na kvaliteti, na okusu ili na teksturi, međutim neće ugroziti zdravlje potrošača. Napominjem da nipošto hrana, bez obzira na način označavanja koja je isteklog roka trajanja, ne smije se nalaziti na policama trgovačkih lanaca. Dakle, ovo što sam spomenuo odnosi se isključivo na hranu u kućanstvima. Naša zemlja, kao i druge zemlje, svakako imaju zaštićene proizvode. Koliko je u stvari važna zaštita autohtonih bosansko-hercegovačkih proizvoda kroz proces registracije oznake podrijetla, zemljopisnog podrijetla i zajamčeno tradicionalnog specijaliteta, i na kraju krajeva čemu sve to služi? Registracija oznaka prehrambenih proizvoda jedna je od aktivnosti Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine, koju također provodimo nakon usklađivanja našeg zakonodavstva sa referentnim uredbama Europske unije. Dakle, značaj takvih proizvoda je u tomu što zaštićeni proizvodi, zaštićeni primarno oznakama zemljopisnog podrijetla, daju dodatnu vrijednost zemljopisnom području s kojega potječu. Dakle, također štite te proizvode od plagijata, od korištenja imena, neovlaštenog korištenja imena tih proizvoda, ali isto tako daju dodatnu cjenovnu vrijednost na tržištu tim proizvodima. Ja ću ilustracije radi reći samo da ukupna vrijednost zaštićenih proizvoda, svih zaštićenih proizvoda na tržištu Europske unije iznosi cirka 77,1 milijardu eura. Dakle, to je podatak iz 2017. godine, a od tog iznosa ukupno 35% se odnosi na poljoprivredne i prehrambene proizvode. Ostatak se odnosi na vino i na jaka alkoholna pića. Dakle, prepoznajući mogućnost koju sve to otvara našim domaćim proizvođačima, mi smo omogućili našim proizvođačima da zaštite takve proizvode, tako da mi trenutačno imamo 5 proizvoda sa zaštićenim oznakama podrijetla i zemljopisnog podrijetla. To su livanjski sir, livanjski izvorni sir, drvarski mučeni pekmez od Drenjina, visočka pečenica i nevesinski krumpir. Dakle, 2 proizvoda su zaštićena oznakom podrijetla, 3 proizvoda oznakom zemljopisnog podrijetla, i mi naravno kroz međunarodne projekte, primarno u suradnji sa Svjetskom organizacijom za hranu i poljoprivredu i njezinim uredom u Bosni i Hercegovini, dajemo podršku kako institucijama, tako i domaćim proizvođačima. Evo, nedavno smo imali završnu radionicu u sklopu projekta Jednog s FAO-om, a uskoro očekujemo i nastavak tog projekta, vjerovatno do kraja ove godine, koje će biti primarno fokusiran na proizvođače. Malo prije ste se kratko dotakli pojedinih projekata koje obavlja agencija, pa evo, možemo li kratko spomenuti i pojedine međunarodne ili najvažnije projekte koje Agencija za sigurnost hrane provodi? U kratkim crtama, trenutačno provodimo jedan IPA Twinning projekt u vrijednosti od 1,5 milijuna eura, gdje jačamo naše kapacitete u području procjene rizika, usklađivanja zakonodavstva s pravnom stečevinom Europske unije, jačanja kapaciteta nadležnih institucija i subjekata u poslovanju s hranom za provedbu preuzetog zakonodavstva, i jačanja upravo ovog o čemu smo malo prije govorili, dakle, sustava registracije oznaka hrane. I spomenuo bih samo još jedan projekt u kojem smo sudjelovali u posljednje vrijeme, a to je projekt USAID Turizam, konkretno jačanje kapaciteta subjekata u poslovanju s hranom u sektoru avanturističkog turizma i ugostiteljstva. I evo za kraj, gospodine Vidačak, vaša preporuka, što biste preporučili potrošačima, odnosno gledateljima televizije Bosne i Hercegovine, kako se zaštititi i kako prevenirati, odnosno spriječiti širenje bolesti koje se prenose putem hrane ili konzumiranjem hrane? Najbolji način prevencije bolesti koje se prenose putem hrane jeste primjena 5 ključeva za sigurniju hranu. To je koncept koji je razvila Svjetska zdravstvena organizacija i primarno je fokusiran na same potrošače, a taj koncept podrazumijeva higijenu hrane, dakle odgovarajuću higijenu hrane, osoblja koje rukuje s hranom, pribora i materijala koji dolaze u kontakt s hranom, čuvanje hrane na odgovarajućim
temperaturama, sprječavanje takozvane unakrsne kontaminacije sirove i već pripremljene hrane i korištenje sigurne hrane, sigurne vode prilikom pripreme hrane. Naravno, potrošačima uvijek preporučujemo da pročitaju deklaraciju samog proizvoda, obrate pozornost osobito na rokove trajanja i na alergene ukoliko su alergični na određene sastojke hrane. Gospodine Vidačak, hvala lijepa što ste govorili za BHT1 Uživo. Hvala vama na pozivu i ostajemo na raspolaganju za dalju suradnju. A poštovani gledatelji, evo čuli ste aktivnosti na koji način spriječiti, prevenirati, zaštititi se od bolesti koje se mogu prenijeti konzumiranjem hrane. Nadam se da ćete ih i poslušati. Za BHT1 Uživo iz Mostara, toliko.